Ne upotrebljavajte olako vrijeme ili riječi. Nijedno se ne može vratiti. Nemojte spaliti mostove radi ambicija. Bićete iznenađeni. Koliko puta ćete morati prijeći istu rijeku. Mi moramo nešto popričati. Ajde. Pa zar je toliko bitno da ja imam dobre ocjene? Samo želim slijediti svoje snove. Do njih će doći samo onako kako ti ja kažem, onim putem koji sam ti ja odredio. Samo da ja ovdje malo to je prosječno. Koliko ljepote u jednostavnim stvarima od kojih bježimo. Umotavamo se u šalove i zatvaramo prozore. Kako ulaziš? Nema vremena sad, izlazi. Kako ulaziš? Nema vremena sad, izlazi. Jasno definišite svoje životne vrijednosti. Niko nikad na samrti nije rekao: žao mi je što nisam više radio, više novca zaradio, manje bio sa svojom porodicom. Kažu da shvatiš šta si imao tek tada kada to izgubiš. Ne dozvolite da se to i vama dogodi. Dakle, djeco, život vam je sačinjen od vremena. Znači, od rođenja do smrti živimo neko vrijeme. Sve je pitanje da li vrijeme stoji, a mi prolazimo, ili u stvari vrijeme prolazi. Najbitnije je da znamo da je naš život sačinjen od vremena i da to vrijeme trebamo cijeniti. Moramo, znači, u tom dijelu voditi računa da nam ne kradu neki vrijeme koje je dragocjeno, jer na primjer kradu i život. Dakle, kao što rekao, vrijeme je najbitniji resurs koji imate i zato ga trebate provoditi sa osobama koje su vam najpreče i najdraže.